eto onda lijepo hvala svima onima koji doniraju hranu, ne bacaju ju i daju ju onima kojima je ona zaista i potrebna. Pjesnici su čuđenje u svijetu, a naša Luce je nama danas pravo čuđenje. Koliko ona stihova ispričala, pa me sad zanima. Luce, imaš li koji stih o svom Tribunju? Tribunju tvoje more mrluši i lipo stopija, kano diva si ka škinu od kopanja loze savija. Vrilo srce imaš i pisme ke ti dušu liču i povi slavnu kojom se svi diču. Na tvojoj rivi matija moja bruškinon robu prala, u kajinje mečala i po buri nakon opera stirala. Upravo sam vas ovim stihovima uvela u povijest jednog malog ribarskog i turističkog mjesta Tribunja, gdje se upravo danas, 1.8. u 20 sati, održavaju 52. Magareće utrke. Nešto o samim utrkama i njihovoj povijesti reći će nam načelnik općine Tribunj, gospodin Marko Grubelić. Gospodine Grubelić, dobro jutro i dobro mi došli u emisiju Pomalo. Dobro jutro i dobro vas našli. Sam bi za početak rekao da su 55. Magareće utrke. 55. onda sam pogriješio. Nema veze, bolje da su 55. Kažite mi, molim vas, povijest magarećih utrka, kako je to zapravo sve započelo? Pa evo, počelo je ranih 50. godina gdje se grupa tribunjskih momaka odlučila, nisu se mogli dogovoriti čiji je tovar brži, pa su na kraju organizirali trke i to su praktički postale prve tada tradicionalne, sada evo do ove godine 55. tradicionalne trke i tako biti sve krenilo i godinu za godinom, imajući u vidu njegovanje i čuvanje tradicije i kulturne baštine, šta volim reći, misto bez tradicije nije misto, a mi stvarno smo dosta poznati i po magarećim trkama i po ribarskoj fešti koja je bila prije, još par manifestacija koje svake godine imamo u vidu časti i nekog slavljenja prošlih vremena s jedne strane, i s druge strane konkretno za magareće trke to je slavljenje i zahvala u biti tovaru, zato imamo spomenik tovaru u Tribunju, zato je nam i u logu turističke zajednice zbog toga što tovar nije bila samo beštija, nego je bio i član obitelji s obzirom na sve što je taj tovar i bija prijevozno sredstvo i mliko dava kad nije bilo lijekova dostupnih i tako. Tako da stvarno duboko je ta životinja utkana u povijesti i u DNA našeg sela. Izvrsna priča, čak je gospođa Ana Bilić napisala jednu slikovnicu upravo o našem čuši, jel tako, tribunjskom čuši. Recite mi koliko će biti danas natjecatelja i zašto svi nose tradicijsku tribunjsku nošnju? Koji je razlog tome? Da, kad smo već kod čuše, u međuvremenu smo napravili i magareći raj, čušin raj što ga mi zovemo, dakle farma magaraca, tovara, kako hoćete, tu u našem Tribunju, što do ovih godina nismo imali. Ili nismo imali tako kvalitetno. A što se tiče zašto su u nošnjama, mislim da ne znam točan odgovor na to pitanje. Ne znam jesu li od samog početka bili u nošnjama, ali evo znam, obzirom da je obiteljski meni te magareće trke su obiteljska tradicija, pa evo jedna slika iz ranih 60. godina gdje mi je dida osvojio trke, vidio sam da je bio u nošnji, a i ne mogu naći ni jednu sliku ni prije ni poslije toga, a da jahači nisu u narodnim nošnjama. A to je ono što Tribunju biti razlikuje od drugih mjesta koje praktički kopiraju ovaj naš dio, jer je njima to turistička atrakcija. Nama to nije samo turistička atrakcija, nama je to tradicija. I kad pogledate općenito organizaciju, odnos prema tovaru za vrijeme trajanja trka, kad vidite taj neki entuzijazam, emociju koja se događa u našem mjestu, to nema veze sa nijednim drugim mjestom i drugim trkama. Tako da sam zbog svih tih detalja iznimno ponosan što eto, ove godine ćemo proslaviti jubilarnih 55. Odlično, svi znamo da mnoge općine i gradovi kopiraju našu najpoznatiju feštu, našu najpoznatiju manifestaciju u Hrvatskoj, no kažite mi također, molim vas, što je vrlo bitno zbog ovih ljudi koji se brinu o životinjama i štite na kraju krajeva životinje, koliko sudionik mora imati kilograma, odnosno može najviše imati kilograma da bi uopće zasijao na magarca? Pa evo recimo tamo 2015. godine smo donijeli jedan pravilnik, on nije službeni dokument, ali jedan uzus ponašanja gdje smo propisali bili da jahač ne smije imati više od 80 kila. Međutim, kako su magarci znali nositi i po 200 kila, onda smo, kako bi rekao, uveli pravilo da mora biti
da ne smije biti prevelik za tovara kojeg nosi. Recimo, ja sam preprošle godine jaha, imao sam u biti, kako me ima komad, tako sam imao način tovara i nisam se dobro proveo. Znači, nosija me ko da me nema na leđima. Tako da, ono što stvarno pazimo je da tovar ne bude preopterećen, da ne bude opterećen uopće, to su jake životinje, to je jedna stvar. Druga stvar, nema šibanja, nema bilo kakve iskazivanja agresivnosti prema magarcu, odnosno prema tovaru. To znači automatsku diskvalifikaciju ako se neko ogriješi o taj dio. Nema situacije di dvi, tri osobe sa strane vuku tovara, tako da stvarno pazimo na taj dio. Jahači su dobro upoznati s time, jer sam više puta rekao da su oni danas praktički ambasadori turizma, i ne samo turizma, nego i tradicije i tribunja općenito, tako da posebnu pažnju posvećujemo tome. Naravno da ljudi uvijek se brinu oko toga zaštite životinja, ali mi stvarno pazimo na taj dio, jer u konačnici tovar je i rad na životinja. Njima ova situacija kad je jahač na leđima u pravilu ni ne predstavlja neki preveliki teret, tako da, evo, ja volim životinje, imam doma i kućnog ljubimca i to, i kažem stvarno, evo to, što se tiče tog dijela, osviješteni smo do maksimuma. To znam, jer sam i sama mještanka ovog našeg prekrasnog Tribunja. Kažite mi još, molim vas lijepo, kako ide slijed događaja? Znači, najprije ide se sa Zamalin na plaže Zamalin i kako onda? Da, u 19 sati okupljanje na plaži Zamalin. Ovim putem mi pozva sve ljude koji žele nahraniti magarca, slikati se kraj njih, jednostavno doživiti malo više tovara ka beštiju, da dođu u 19 sati na plažu Zamalin, povedu sa sobom djecu. Nakon toga je za jedno 45 minuta od toga kriće mimohod, dakle natjecatelja njihovih tovara, karoce, dice i svih ljudi koji budu tamo. Dolaze do trga pijaca, jel, do glavne lokacije, odnosno do same staze. I nakon mimohoda oko Starog sela, negdje oko 8:15, 8:30 bi trebale početi trke. One vam u pravilu traje jedan sat, maksimalno sat i pol, opet ovisi od tvrdoglavnosti tovara i spretnosti jahača, tako da negdje oko 10:30 očekujemo proglašenje pobjednika, a nakon toga nas očekuje zabavni dio sa grupom Magazin i sa grupom Dilema. Odlično. Gospodine Marko, nakon manifestacije, odnosno 55. tradicionalnih magarećih utrka, što sljedeće pripremate kao općina? Pa evo, sljedeće imamo proslavu dana Oluje, odnosno mi to slavimo dan prije, 4.8. Nakon toga imamo Papandoplijanu, ona traje 3 dana s početkom 6.8. do 9. sa jednim danom pauze. I nakon toga od većih manifestacija, ali osim Velike Gospe, imamo i 20.8. Okusi Tribunj. To je jedna nova manifestacija koju smo uveli bili prije korone, pa onda 2 godine nismo imali. To je jedna gastro zabavna manifestacija u kojem sudjeluju kako bi rekao, posjetitelji u spremanju brudeta ili šta već budemo imali ove godine. To je znači tradicijska spiza samo taj dan, jel tako? Tako je, tradicijska, tribunjska i zamišljena. Recimo, tu prvu godinu je bilo baš lipo, tako da očekujem da će tako biti ove godine. A naravno, evo, turistička zajednica općine Tribunj na čelu sa direktoricom Josipom Jerkov se pobrinula da skoro svaki dan imamo nešto od najmlađih do najstarijih. Odlično. Gospodine Grubelić, hvala lijepa na razgovor. Hvala vam. Eto, dragi moji gledatelji, upravo danas dođite na magareće utrke ovdje u Tribunj, jer se održavaju 55. tradicionalne magareće utrke ovdje u 20 sati. Luce, hvala ti puno na pozivu. Sigurno će doći svi oni koji nisu niti znali da je to danas, odnosno večeras. I što možemo reći nego kratki predah.